Ja sam jutros na vašoj oficijalnoj web stranici vidio jedan frapantan podatak koji ste vi otkrili, a mi ćemo ga evo po prvi puta otkriti javnosti. A to je, drage gledateljice i poštovani gledatelji, naša premijerka Jadranka Kosor neće kao sve ostale žene ići u mirovinu kad i muškarci, nego će ipak ići 5 godina ranije, a osim članica vlade, na isti su način privilegirane i saborske zastupnice i sutkinje Ustavnog suda koje su izjednačile u navodnim znacima odlazak u mirovinu muškaraca i žena. Kako ste došli do tog otkrića, gospodine Lesar? Prije 2-3 tjedna u Saboru smo raspravili i nažalost usvojili izmjene mirovinskog zakona, a zbog odluke Ustavnog suda da u zakonu ne mogu biti različiti uvjeti za odlazak u mirovinu muškaraca i žena je, i onda smo morali i ženama produžiti radni vijek na 65 godina, s time da do 2030. je prelazno razdoblje, pa se svake 3 godine ta granica povećava za 3 mjeseca. Dakle, Ustavni sud je tu svoju odluku protumačio da je to bilo diskriminirajuće u odnosu na žene. Ja sam sasvim slučajno neki dan pogledao zakon o pravima i dužnostima zastupnika u Hrvatskom saboru i u tom zakonu je ostala odredba po kojoj zastupnice, dakle žene u saboru, ostvaruju pravo na mirovinu 5 godina prije muških zastupnika. Onda sam išao analizirati, želim se vidjeti kako vlada ide u mirovinu, i u zakonu o vladi našao odredbu po kojoj prava, mirovinska prava članovi vlade ostvaruju po istim propisima kao i saborski zastupnici. Dakle, vladarice i zastupnice 5 godina ranije. Međutim, kopajući dalje, našao sam Ustavni zakon u Ustavnom sudu u kojem također stoji odredba da suci Ustavnog suda idu u mirovinu po propisima koji vrijedi za saborske zastupnike. Dakle, opet, sutkinje Ustavnog suda 5 godina prije od sudaca Ustavnog suda. Za razliku od ovih žena, znači koje rade za 3000 i manje kuna, ove neke privilegirane će ići 5 godina ranije u mirovinu. Naravno. Jedino ukoliko Ustavni sud ne prihvati sada prijedlog naše stranke za ocjenu ustavnosti toga zakona i također svojom odlukom ga proglasi neustavnim i time vladu prisili da Saboru predloži hitnu promjenu kako bi i tu proveli, sad mora biti malo ciničan, tu rodnu jednakost i sutkinjama Ustavnog suda i članicama vlade i saborskim zastupnicima omogućili da budu jednaki sa muškim. Da budu jednake sa svima. U Hrvatskoj... Neće biti jednake sa svima. Jer još to je još druga privilegija, 5 godina manje kratnog, 5 godina manje potrebne starosti za redovnu mirovinu. Još to ostaje. Još i to ostaje, da.